Pozdrav i dobrodošli na kanal Best Tools. U današnjem videu imamo jedno testiranje jedne vrlo zanimljive stvarčice. U pitanju je nastavak za dubinsko čišćenje od proizvođača Šepak. Pa ostanite s nama u nastavku videa. Kao što smo rekli u uvodu, u današnjem videu testiramo jednu malu spravicu. U pitanju je ovaj nastavak za dubinsko čišćenje od proizvođača Šepak. Vi koji pratite kanal Best Tools, imali ste priliku vidjeti da smo prije par mjeseci ovaj nastavak testirali kad smo ga prvi put uzeli na tepihu. Međutim, nismo ga nikad testirali na sjedištima od auta da vidimo koliko je efikasno, kako pere i da li je to zaista funkcionalno onako kako proizvođač je naglasio. Znači, ovo je nastavak za dubinsko čišćenje koji se spaja na usisivač mokro-suho. On radi na principu usivača za dubinsko čišćenje. Njegovu cijenu smo već rekli u prošlom videu, ali ko nije gledao taj video, reći ćemo opet, cijena je 49,90 konvertibilnih maraka. Znači, ovu stvarčicu možete naći na sajtu Mašine i alati ili u biti u prevodu u eurima je nekih 25 eura. Znači, da bi koristili ovu spravicu, morate imati usisivač mokro-suho koji usisava i suhu prašinu i mokru prašinu, odnosno koji usisava vodu. Da još jedno napomenem, znači ovu spravicu ne možete koristiti na običnom usisivaču. Ovdje smo u autu na zadnjoj klupi, pokazat ću vam trenutno u kakvom se stanju nalazi ova zadnja klupa. Pa ćemo probati s ovom spravicom da to očistimo, da vidimo koliko je zaista efikasno i da li zaista ona može to da očisti. Kao što vidite, znači ovdje ima bočica koja se odvrne i imamo ovo usisno crijevo, dole kao nepovratni ventilčić. Ovdje naspijete, znači, tu tečnost za dubinsko čišćenje koju kupite, zavrnete ovaj dio i ovdje imamo prekidač i gore imamo, znači, ovdje malu diznicu na koju izbacuje tu tečnost, isti princip kao i na usivaču za dubinsko čišćenje. Znači, tu pritišćete, pofrcate dole na površinu koju hoćete da čistite i imamo ovdje ostavljenu četkicu, znači malo s njom izribate i ovaj dio ovdje vam, znači, usisava to, uvlači tu prljaštinu, pjenu, odnosno tu tekućinu koju ste vi naprskali na površinu koju radite. Kao što vidite, znači, ovdje je standardni priključak za usivače. Ima dođe još jedan nastavak koji je malo širi u odnosu na ovaj. Tu je za usivače koji ovaj ovdje ne paše. To ću vam pokazati u nastavku. Ovako mali crni komadić plastike koji je ovdje uži, gore je širi i da vi možete staviti crijevo za te usivače koji ne odgovaraju na ovaj dio ovdje što je fabrički. Imate, znači, ovdje i ovaj poklopac. On se može skinuti kad završite posao. Znači, ovo samo skinete, evo pogledajte, i ovaj dio ovdje i ovo vi možete kasnije oprati, očistiti da vam ostane, znači, čisto za sljedeću upotrebu. Ovo je taj nastavak, znači, plastični koji vam dođe uz ovaj uređaj, to u biti stavite ovdje i za usivače za koji ne paše ovaj dio, imate ovdje dio, znači, koji pravi reducir, odnosno smanjuje obim u odnosu na ovaj, to je za one manje cjevčice. Što se tiče, znači, ovog uređaja, u prošlom videu smo vidjeli što se tiče tepiha da solidno čisti, s tim da ja nisam imao originalnu tečnost, znači, koja je namijenjena za dubinsko čišćenje. Sad smo obezbijedili i tu tečnost, pa ćemo uzeti, znači, probat da vidimo da li ima kakve efikasnosti i kako čisti sjedišta. Sad ću vam pokazati u kakvom je stanju trenutno zadnja klupa u auta, odnosno sjedište, pa ćemo probati da očistimo i da vidimo da li je ovo zaista efikasno kao i na tepihu i da li vrijedi. Mislim, tih 25 eura 50 konvertibilnih maraka za ovakvu spravicu nije uopšte puno, puno ne košta. Ako imalo radi efikasno da očisti sjedište kao i tepih, vrijedi to uzeti. Što da dajete pare za usisivač 400, 500, 1000, 1000 i nešto maraka,
kad možete ubiti s ovim, ne kažem da ovo može i približno da čisti kao usivač za dubinsko koji je namijenjen, ali za ovakve neke mini stvarčice po pitanju sjedišta automobila, da vi to sad na brzinu nešto očistite, vrlo je praktična stvar i dobra i mislim da vrijedi tih para. Što se tiče, znači, zadnje klupe i zadnjeg sjedišta, možemo vidjeti u kakvom je stanju. Nije se dugo to čistilo, brisalo, pralo. Evo, pogledajte. Ok, hajde na slonjač. Iole nešto, ali pogledajte ovaj dio ovdje. Koliko je prljavo i u kakvom je stanju ova klupa. Sada ćemo, znači, nasut tečnost u ovaj nastavak, poprskat, namontirat nastavak na usisivač i probat da vidimo da li može da očisti ovo sjedište i da li je ovo zaista efikasno kako se pokazuje.
Pogledali smo znači kako čisti. Evo, možete vidjeti iz priloženog kako je ovaj nastavak očistio sjedište. Vidjeli ste znači kakvo je bilo, kakvo je trenutno. Evo, pogledajte. Što se mene tiče i ovog nastavka, iskreno da kažem, nije nešto profi. Normalno usivač za dubinsko čišćenje bolje čisti, efikasnije, zato jest dosta, dosta skuplji u odnosu na ovaj nastavak. Ali, iskreno rečeno, za 50 maraka, kakvo je bilo sjedište i kakvo je trenutno, više sam i nego zadovoljan. Znači, možete evo pogledati kako je fino očistilo, potrebno je samo usivač i ovaj nastavak koji košta 50 maraka proizvođača Šepak. Mislim da je odradio posao i više nego što treba. Znači, kao što sam rekao, ne možemo očekivati nešto sad wow od ovog, to je samo nastavak, nije profesionalni usisivač, ali za ove pare meni je sasvim, sasvim dovoljno za moju upotrebu s vremena na vrijeme auto da se očisti, odnosno sjedišta od auta, i više sam nego zadovoljan. To bi bilo sve što se tiče ovog videa. Kome se video svidio, like, share, subscribe, kome nije, naravno, poznato, opet može. I još nešto samo da napomenem, znači, ako je neko imao iskustva sa ovim nastavkom, ako ga je kupovao, volio bi da mi kažete u komentarima kako se vama čini, koji su vaše, kako je vaše iskustvo, kako je vaše mišljenje za ovaj nastavak. I šta vi mislite, da li ovaj nastavak vrijedi 50 konvertibilnih maraka ili 25 eura? Znači, u komentarima dole možete napisati kako vam se čini. Vidjeli ste u ovom videu kako sam ja očistio sjedište, kako čisti sjedište. Po meni je onako vrlo efikasno, kao što sam rekao, ne možemo očekivati znači nešto profi. Ovo je nastavak koji je dosta, dosta, dosta jeftin u odnosu na usivače za dubinsko čišćenje. Tako da, što se tiče ovog videa, to bi bilo to, pa se vidimo u nekom narednom videu. Veliki pozdrav!